Više od 200 sudionika na Lidranu Krapinsko-Zagorske županije činjenica je koja govori o puno učeničkog rada, ali i talenta za umjetničko stvaralaštvo. I jako mi je drago što je ove godine Lidrano pobudio jako veliki interes i kod naših osnovnih i kod naših srednjih škola, jer mislim da u posljednjih 10 godina nikad veći broj sudionika, što samo pokazuje da u svim ovim godinama kad se nismo smjeli družiti, kad nismo smjeli nastupati na način na koji smo to činili godinama prije korone, pokazuje da se zapravo u školama radilo, da oni svi talenti i onaj dar koji učenici i učenice imaju nije zatomljen, već naprotiv, da je uznapredovao. Gradonačelnik Krapine u svojoj je mladosti i sam bio sudionik smotre literarnog, dramsko-scenskog i novinarskog stvaralaštva. Bilo mu je to itekako korisno iskustvo tijekom daljnjeg života i školovanja. Tek kad čovjek dođe ovako neke zrelije godine, onda kad se prisjeća nekih stvari koje su bile, koje su se događale u školskim danima, tek onda sad vidi koliko je to super i osjeća onu jednu posebno zadovoljstvo i tek sad zna to cijeniti. Kad sam bio u osnovnoj školi, nekoliko puta sam bio na Lidranu sa dramskom grupom. Čak jednom smo se kvalificirali na državno natjecanje, na državnu smotru. Sjećam se da je bila u Hrvatskom narodnom kazalištu u Varaždinu sa predstavom Mali princ. Kao mladić je zatim, kaže, malo promijenio smjer. Naime, na Lidranu je zatim sudjelovao s recitalom ljubavne poezije. Kad im se sugeriralo zbog njihovog talenta koji imaju da idu na Lidrano, joj, možda je to onak zake baš ja, ali kad, kao što sam rekao, kad odrastu, tek onda će vidjeti kako je to bilo super. To je jedna posebna uspomena koja se uvijek s radošću sjećaju. O najboljim učenicima odlučivalo je povjerenstvo, ali gradonačelnik ističe da je na Lidranu teško nešto bodovati. Više je to dojam koji se možda i ostavi i zbog toga sam je posebno istaknuo da svi koji su već danas ovdje, koji su se pripremali, naravno i njihovi mentori koji su uložili vrijeme da ih pripreme za ovaj nastup, su uistinu pobjednici i samo će možda nijanse u dojmu odlučiti tko će ići dalje. Što učenici osnovnih škola znaju i kakve sve talente imaju, budno je pratila državna izbornica za Lidrano. Moj rad sa djecom i pedagoški i čak i nekakav strukovni, nazovimo, radionički rad traje već dugi niz godina, tako da sam upoznata s time, ali ovo je neka nova razina i veliko uzbuđenje uopće vidjeti da se mladi danas bave scenskim izrazom, jer mislim da to čak ide šire nego od same glume. Oni se čak ne bave glumom, nego na taj način i nekako vježbaju i pojačavaju svoje samopouzdanje, ne boje se više nekakvog javnog istupa sa nekakvim svojim intimnim kazivanjima, bilo to poezije, monologa ili općenito iskaza ili bilo kakvog teksta. To je uvijek uzbuđujuće, a pogotovo gledati tako razne naraštaje je, pa na njima zapravo, kako kažu, i svijet ostaje. Najbolji odabrani radovi iz srednjih su škola Psalam 51 za Svena, učenice 4. razreda gimnazije Antuna Gustava Matoša, Anje Petrinec, i Maoagen, Le Beber, učenice 4. razreda srednje škole Pregrada.